da je problematika u ovom trenutku raspravljati o ukidanju prava primjerice Srbima u Vukovaru na korištenje ćirilice i trenutku kada još uvijek ne znamo je li ovaj popis relevantan. Što se tiče predstavnika Srba, odgovorno tvrdim, s obzirom da sam 7 godina bio zamjenik gradonačelnika u Vukovaru, Srba u Vukovaru nikad nije bilo više od 33,3%, samo u doba okupacije. Naime, po svim pokazateljima koje ima gradska uprava, a s obzirom da znate da su kod nas odvojeni vrtići, odvojene osnovne i srednje škole, u vrtićima imamo 24% djece koja pohađaju vrtiće po srpskom programu. U osnovnim školama imamo 19,5% djece koje pohađaju nastavu na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. A znamo da preko 95% pripadnika srpske zajednice upravo se odlučilo za ovakav oblik obrazovanja i kada na to dodati još ovih 5% koji idu po hrvatskom programu, onda dođete do to neke brojke od nekih 25 do 29, maksimalno 30%. Tako da na temelju ovoga predstavnici srpske zajednice nemaju prava na dvojezičnost nad gradskim ustanovama i tako dalje, a sigurno zadnji popis nije bio relevantan jer je sigurno nekoliko stotina, možda i 1000 ljudi fiktivno koji su bili prijavljeni u Vukovaru, a već desetljećima žive na području Republike Srbije, su se vodili u tom popisu. I grad Vukovar nije ni približno imao onaj pad stanovnika koji se prikazuje, nego je broj Srba otprilike tu negdje gdje je realno bio prije 10 godina. Milorad Pupovac juče laže i optužuje gradske vlasti da je to jedna sustavna politika, rezultat sustavne politike. Kada usporedite cijelu Republiku Hrvatsku, Srbi su izgubili gotovo 1/3 stanovništva. Veći je broj pada srpske zajednice u ostatku Hrvatske i u ostalim mjestima, a nego u gradu Vukovaru. Tako da to nema nikakve veze. Neka se gospodin Pupovac i predstavnici SDSS-a zapitaju zašto je došlo do pada Srba i što su oni učinili za svoju zajednicu s onom da već 7. godinu obnašaju vlast u Republici Hrvatskoj. Znači, kao što je Andrej Plenković odgovoran i suodgovoran za pad stanovništva cjelokupne države u zadnjih 10 godina, tako je gospodin Pupovac kao vršitelj vlasti odgovoran za pad broja stanovnika svoje zajednice u Republici Hrvatskoj za čak 1/3. Pa neka se i njegovi predstavnici i njegovi birači zapitaju je li takvi zaslužuju ponovno dobiti njihovu potporu, a ne da se lažno optužuje gradske vlasti da rade sustavnu politiku istjerivanja i smanjenja broja Srba.